zabranjeni. Ne pitaj me koliko košta, eurima kartu plaćaš. A kada u sevdah padneš, ti nabisješ da ih vraćaš. Puležani, puležanke, voliteljna rodnjake. Dio je ovo urnebesnog spota kojim je Dubioza kolektiv najavila svoj koncert u Pulskoj areni, gdje će ovaj ultrapopularni bend nastupiti 13. kolovoza. A do tada, obožavatelji Dubioze kolektiva, čiji bubnjar živi u Puli, čekati će odgovor na pitanje koje od objavljivanja spota intrigira javnost. Hoće li Duško Kuliš, čiji je koncert u Puli bio zabranjen, nastupiti u Pulskoj areni kao gost iznenađenja Dubioze kolektiv?